Nina, Ninu jako, jako, jako volim i ovo je da ovo pjesma za nama zatvaram sve vrata i prozore dani i godine. E, ovo se ne mogu sjetiti. Moram priznati da sam sa stranom glazbom puno, puno lošija nego sa hrvatskom. Pišite, vi znate sigurno. Ako te pitaju, Petar Graša.